Davor Šuker, Davore, početak nogometne sezone, dva hrvatska najveća kluba, reklo bi se, blagdan nogometa. Pa super kup je, prekrasno natjecanje, jer je kao generalka pred utakmi, pred prvenstvo i nadam se da ćemo vidjeti lijep nogomet i nek pobjedi bolji. Ovo je tek 10. super kupa, Hrvatska postoji 20 i nešto godina, ovo natjecanje bi trebalo ipak postati uglednije i tradicionalnije. Pa trofej je trofej. Znamo da i na malim turnirima kad se osvoji trofej je bitan, a pogotovo u našoj lijepoj Hrvatskoj, i mogu reći da će i kup biti brendiran i da će biti sam za sebe, a super kup je normalno vrlo važna stvar. Mladi Hajduk, sve mlađi iz godine u godinu i Dinamo sa puno novih igrača, kakvu utakmicu očekujete? Pa dobro, vidimo dvije škole nogometa, tako bih rekao. Kapital je vrlo važna stvar u nogometu. Dinamo je to prepoznao i zna ulagati i od mladosti i kupovinom igrača. Hajduku još to treba da objedini to, jer svi znamo da je poznata škola, da su uvijek pravi klasni igrači dolazili iz Dalmacije i Splita, i ja se nadam da će tako biti u skoroj budućnosti, da će napraviti sve da klub može maksimalno funkcionirati. U zadnje vrijeme ste nabili jako puno milja avionom, Brazil, Kup Konfederacija, pa svjetsko prvenstvo mladih. Riješ dvije o tome. Senator na Lufthansi. Mislim da Konfederacijski kap je pokazao da nije samo uvertira za svjetsko prvenstvo, nego da je bio pravi nogomet. Postotak golova je preko 4 gola po utakmici i mislim da je ambijent bio prekrasan. I baš zbog toga bio sam tamo u svojstvu delegata FIFA i nadam se da ćemo iduće godine biti. Jer bi bilo žalosno da jedna nogometna nacija ne posjeti Brazil, koja je vrlo lijepa što se toga tiče, i nadam se da ćemo i mi biti sudionici 2014. u Brazilu. Mladi? Uf, na mladima sam malo, došao sam možda iz puta, malo i umorno, ali ne može se dešavati da igrač ne da povratnu loptu. Ljuca malo nalivaju, ali evo, mlad je, svi mogu pogriješiti, ali se mora dodati ta lopta, jer biti u svijetu je vrlo značajno za hrvatski nogomet. A možda na šta sam malo više ljutiti, to da Španjolsku točno znamo kako igra. I mlade selekcije i ja reprezentacija. Zašto i mi to ne napravimo? I bit će tu veliki promjena. I na kraju ovih dana se navršava godinu dana kako ste predsjednik Saveza. Koju biste sebi ocjenu dali ili koliko ste zadovoljni s učinjenim? Pa neka daju drugi, ponavljam. Bitno je da djela, bitno je da mlađi ljudi dolaze, bitno je da vraćamo Ligu 10, da vraćamo povjerenje u hrvatski nogomet. Puno smo stvari u ovoj godini napravili. Vjerujem da će i od dolazak navijača na stadione, vjerujem da ćemo imati protočno, što sam htio. Mi u 20 godina smo mijenjali 18 puta sustav. Svake godine znali smo da nekad je trebalo i pazniki pomoć u našem sektoru da dođe, ali na kraju je vrlo bitno da protočnost bude i da netko ne igra. Bilo je 80 klubova, samo jedan uđe u viši rang. Znači, stavili smo tu protočnost i to je jedan veliki dobitak. Ulazak u nove prostorije, neovisni smo, imamo Rusanovu vlasništvu, imamo novu kuću, znači vrijednost 5-6 miliona eura. Dobro, znači dosta je toga napravljeno, dosta još treba i napraviti. Javit ćemo se ponovno s Maksimira, utakmica je sve bliže.